odgovorno i iz srca kažem, ovo je najbolji, najljepši, najkvalitetniji, sve naj projekt, zahvaljujući Vladi Republike Hrvatske, resornom ministarstvu i svima na terenu koji kroz ovaj projekt, bilo partneri ili nositelji projekta, su osjetili dobrobit ovog projekta. I on se ne mjeri u milionima. A u istinu, radi informacije, samo današnjim potpisom Splitsko-dalmatinska županija kroz projekt Zaželi, njih 10 korisnika, je osigurala 10 miliona i 680 tisuća eura. Ili, pretvoreno u one o kojima će se briniti 1200 ljudi, njih gotovo 180, će na terenu biti desna ruka i pomoć onima koji su najpotrebitiji. No, to su puke brojke. Ovdje je vrijednost ovog projekta topla riječ, zagrljaj, osjećaj da čovjek nije sam. Uvjerilo se da će 3 godine svi koji su administrativno zadovoljili moći provoditi projekt. Dakle, korisnicima smo osigurali jednu puno veću predvidljivost, nikad duže trajanje i na kraju gotovo 500 milijuna eura kako bi ovaj projekt nastavio sljedeće 3 godine. Ali ono što moram reći je da iz ovih zaista videa i primjera koji ste ovdje vidjeli, ovo je jedan projekt koji ima nevjerovatan utjecaj na korisnike. Dakle, to su prije svega starije osobe, posebno u ruralnim krajevima, koji itekako vise o pomoći žena, sada i muškaraca koji sudjeluju u ovom projektu, i zaista u situacijama kada su njihovi bližnji, posebno u gradovima, oni su pružatelji usluga, su njima gotovo kao obitelj i u mnogim slučajevima su zaista ovisni o njima. Feedback je odličan. Znači, ovo je sad 4. ciklus Zaželi. Mi smo 3 proveli uspješno, sad idemo sa 4. provoditi i dosta tih naših korisnika su i dalje naši korisnici, iako nas niko ne financira. Mi nađemo neka druga sredstva i za neke pakete pomoći, prvo pomaže županija, država, imamo neke druge projekte, programe, pa tu mi onaj multipliciramo tu zajedničku priču, ali je od najveći stvari je kod ovih ljudi koji žive u seoskim domaćinstvima samoća. Znači, to su većinom ljudi gdje nema ni autobusne linije, nema dućana, nema ničega živoga. Mi smo njima jedina spoja, recimo spona sa uvjetrašnjom civilizacijom, gdje njima dolaze djeca možda 2 puta godišnje, ali mi smo tu stalno sa njima. Recimo, jedan dio njih radi već na firulama, jedan radi u staračkim domovima i oni ponovo počinju kod nas raditi jer će oni imaju iskustva i znanje.